Draga uskrsna braćo i sestre, dobrodošli u ovu baziliku, nacionalno svetište Isusova srca, gdje i mi možemo ponovno doživjeti kako sam Gospodin sprema svetu okrepu za sve nas. Evo, po treći put gori ova uskrsna svijeća, a apostolski prvak Petar najbolje nam pokazuje kako biti s Gospodinom i proći njegovu svetu školu ne znači pobjeći od svojega svijeta i otići nekamo drugamo u neki zamišljeni, drugačiji, eto, bolji, fantastični svijet, kao što je na početku Petar lovio ribu, evo ga i sada, kreće u ribolov, to je tajna uskrsne vjere. Nalazimo se u svome životu, ali velika je razlika. Gospodin sam sprema okrepu i zato je pripravio žeravicu. Poznavatelji Svetoga pisma odmah će nas upozoriti, žeravica se pojavljuje samo na dva mjesta u cijelom evanđelju, u cijelom Novom Zavjetu. Zašto je Petar tako posebno trebao susret s Isusom, premda se evo već treći put Gospodin ukazuje, poznamo, piše jasno. I onaj prvi izvještaj o uskrsnuću iz pera svetoga Pavla kaže kako se je Gospodin objavio Kefi. To isto jasno kažu kolege učenici, onima koji dođoše iz Emausa i svjedoče, ukaza se Gospodin Šimunu i prije nego što se dvanaestorici ukazao, još na sam uskrsni dan. A ipak Petar je drugačiji. Na početku već znamo, Gospodin ga je pozvao, hajde Petre, izvezi na pučinu, zaplovi na duboko more. A danas slušamo o onom najmilijem izvještaju gdje sada Gospodin ide u dubinu Petrova života, dolazi do samoga središta, podaruje izlječenje, oproštenje. Već tada znamo, Petar je rekao, Gospodine, grešan sam čovjek, ali onda Petar reče, idi od mene. Velika je razlika. I sada Petar stoji pred Isusom i do u dubinu zna točno o čemu se radi, ali ne kaže više, idi od mene. Petar je drugačiji. Petar je čovjek s posebnim potrebama. Njemu nije bilo dovoljno. Kada je Gospodin Isus na uskrsni dan došao i rekao, mir vama, i onda još ponovio, mir vama, jer u svim savjestima učenika bijaše grozna grižnja, pekla ih je savjest do temelja, i zato što su iznevjerili svojega Gospodina, rekavši mu da će biti s njime, i zato što su svoju vlastitu riječ pogazili, to je grijeh u koji Gospodin Isus donosi milost oproštenja i smirenja. Petru nije bilo dosta kada je, eto, za 8 dana, kad Toma bijaše tamo, Gospodin Isus ponovno došao i rekao, mir vama. Petar na tom istom jezeru, na kojemu je život proveo, na kojemu je ono prije htio, poput Isusa, hoditi po vodi i umalo da nije potonuo, Gospodin ga je spasio. Taj je Petar, znamo dobro, u međuvremenu zaista potonuo. I zato razumijemo kako to da on na grob, onog istog časa kada su javile žene da Isusa više nema, da su rekli da je uskrsno, da su susrele živoga, on trči. Zapisuje nam Luka evanđelist, došao je, vidio povoje, potvrđuje evanđelje Ivanovo, znamo, trči zajedno s Ivanom. Vidi povoje, nema Isusa, samo ona mrtvačka haljina. Sada razumijemo zašto Petar, nošen tom svojom posebnom potrebom, tom čežnjom, vlastitom njegovom biću, čim je čuo da je to Gospodin, evo ga na obali, on je taj
nakon neprospavane noći, nakon što su im, evo, ponajprije ruke bile prazne, onda se dogodilo čudo, baš kao i na početku. Evo ga, on odmah skače prije svih, želi doći do svoga gospodina. Kad gospodin kaže, hajde sada, donesite od riba koje ste ulovili, ma tko je prvi ko kreće? Petar je prvi. Gospodin u svojoj metodi ponajprije stvara ugođaj. A kada su se okrijepili, onda gospodin, poput dobroga pastira, ostavlja sve one ostale i posvećuje se Šimunu. Ma svima je bilo jasno o čemu se radi. Nitko ništa ne pita, a svi shvaćaju kao što i mi shvaćamo. Evo pred njim prvaka apostola, ali mu Isus ne kaže Petre, nego tri put ga poziva onim starim imenom Šimune. I na kraju će završiti ovaj ljekoviti razgovor pozivljući ga onim istim pozivom koji mu je već na početku uputio, idi za mnom. Sve ovo bijaše škola. Tek sada Petar će biti sposoban čuti taj poziv, idi za mnom, što znači budi kao ja. Isusova je metoda postupna, put je ponavljanje. Nije gospodin žurio, evo tek treći put. Nije gospodin čekao Petra da pristupi, nego on kreće i postavlja samo jedno pitanje. Ljubiš li me? Jedan put, drugi put, treći put. I tada se javlja žalost. Kao što se one noći grijao uz žeravicu, a kada je pjetao, zapjevao, onda je zaplakao Petar, tako sada kod trećega pitanja i opet uz žeravicu koja gori, Petra ispunja duboki osjećaj. Žalost je to u kojem sigurno postoji i kajanje. Gospodin koji pita, onda prelazi na onaj drugi korak, koji nam je danas u suvremenom svijetu postao jako prepoznatljiv. Gospodin sluša jedan put, drugi put, treći put. Nema poučavanja, nema korenja, nema izrugivanja, pa rekao sam ti da ćeš me izdati. Nema ispričavanja, a to se svakome može dogoditi. U Petrovu dušu sve dublje i dublje ulazi dar oproštenja do te mjere da će onda Petar tvrditi kako svi proroci, cijelo sveto pismo svjedoči o oproštenju. Sada to razumijemo i to je osnovica na kojoj onda dolazi pravo, ono temeljno kršćansko poslanje. Koji je to treći korak u gospodinovoj metodi prodora u dubinu, izlječenja cijele osobe? Gospodin zapovijeda, daje nalog, povjerava zadaću i to silnu. Nakon pitanja, nakon slušanja i opet, tri puta, preuzmi zadaću. Evo, ovo je moje stado u kojemu su i mali jaganjci koji još nemaju svoje snage. Ovo je moje stado u kojemu su ovce, a ti pasi moje jaganjce. Čuvaj ih, budi pastir. Pa nećete li vi, drage majke i očevi, najbolje odmah razumjeti o čemu se radi? Briga za duše, briga za žive ljude. To je gospodinova metoda kojom poziva Petra, kao da mu kaže, evo, ja sam, Petre, bio dobar pastir prema ljudima, prema tebi, sada ti budi dobar pastir. A mi najbolje razumijemo zašto je Isus tako jedinstven i dobar pastir. Zato što je sam prošao iskustvo jaganjca koje i danas na oltaru slavimo. Amen.